Gledajući prvenstvenu ljestvicu istočne skupine u trećoj ligi, prije 30. kola utakmica između treće plasirane Marsonije i četvrte Đakovo Kroacije bio je ujedno i derbi ove etape. Na kraju, prema rezultatu koji je bio 4-1 za Brođane, čini se da je to bila lagana utakmica, ali nije bilo tako. Naime, kod 1-1 gosti iz Đakova mogli su doći do vodstva i tko zna u kojem bi smjeru otišla utakmica da su završnici prvog poluvremena poveli s 2-1. Ovako se domaćima otvorilo, a kada je tako, onda niti jedna ekipa u ligi protiv ovakve Marsonije ne može ništa učiniti osim priznati poraz. Momčad trenera Braslava Ostojića sada pruža partije kao u jesenskoj polusezoni kada su bili vodeći. Međutim, zaostatak za Belišćem i Vukovarom je osjetniji i teško se može stići. Opet smo lijepo ušli u utakmicu, povedemo i dovedemo situaciju da gost može preokrenuti u 5 minuta, ali eto, Krio je obranio u jednom napadu 2 šanse i pronosio nas na kraju. Poslije toga smo mi ponovno postali konce igre i došli do zaslužene pobjede. Kad se otvorilo, čim smo poveli 2-1, tako reći, bila je utakmica gotova, jer dosta sve utakmice, većina utakmica što smo igrali, nažalost, ove godine smo gubili, pa smo morali ići ganjati rezultat i normalno je to stvaralo prostora više. I gubili smo, jer je bilo neriješeno, morali više prostora za protivničke ekipe i dobijali smo golove iz kontre i nažalost, te utakmice smo onda gubili. A dobro, gledajte, najteži poraz, mislim, Marson je, ne znam iz kojeg razloga, upalo seriju loših rezultata, morali su oni odigrati ono jedno negdje, a isto tako mi smo seriju dobrih rezultata, u srijedu smo igrali kup, tako da vjerujem, nama se nakupio umor, a njima je neka glaza pobjeda što se danas i moglo vidjeti, eto, po ovom prilikom čestita Marson i mislim da mjesto na tablici nije objektivno mjerilo igre i rezultate. I želim sreću nastavku i da se vrate, da opet hodaju starom stazom slave po prvoligaškim terenima. Odmah od početka Marsonija je prema običaju kada igra na svom terenu svim silama krenula prema gostujućem golu. To joj se isplatilo u 17. minuti kada su Brođani došli do vodstva preko svog kapetana Marka Čanića, kojeg je dobro proigrao Ivan Božić, a njemu nije bilo teško loptu zakucati u gol za 1-0. Već u sljedećem napadu, na drugoj strani, Đakovo Kroacija dolazi do poravnanja. Igrala se 19. minuta u kojoj je Domagoj Ivić poslao ubačaj u kazneni prostor domaćih u kojem se dobro snašao Lovro Pedić, koji je lako matirao Karla Krijana za 1-1. Mogli su bilo crni u 26. minuti do vodstva kada je prvo pokušao Božić, dok je u nastavku iste akcije udarac Damiru Mirkoviću obranio gostujući vratar Domagoj Jukić. U 42. minuti istaknuo se 18-godišnji vratar Marsonije Karlo Krijan, koji je prvo obranio pokušaj Marku Kirbaueru, a na odbijenu loptu natrčao je Mihael Pongračić, dok je mladi domaći vratar pokazao zašto je za njega interes pokazao Osijek. Kada Đakovčani tu situaciju nisu pretvorili u vodstvo, kazna je stigla samo minutu nakon toga na drugoj strani. Bila je to takozvana davoračka veza, budući su golu za vodstvo Marsonije iz 2-1, u 43. minuti sudjelovala oba igrača koja su rodom iz mjesta Davor, i to Ivan Benić koji je ubacio za strelca Silvija Mihića. U drugom poluvremenu momčad Braslava Ostojića postigla je još 2 gola, te je tako potvrdila svoju 17. pobjedu u ovogodišnjem prvenstvu. Vrlo dobri Mirza Jašarević u 54. minuti uposlio je Marija Bačića, a prvom strijelcu Marsonije udarac brani Jukić, dok je na odbijenu loptu natrčao Mihić, koji nije imao težak zadatak postići svoj drugi pogodak na utakmici za 3-1. Ubrzo je bilo i 4-1 kada je akcija u 63. minuti krenula od Bundavice, koji je dao za Jašarevića, a ovaj probija stranu i pred golom upošljava Hrvoja Mišića za konačnih Marsonija Đakovo Kroacija 4-1. Tako su Brođani uzvratili Đakovčanima za prvi i jedini poraz u jesenskoj polusezoni, te su se na ljestvici 4 kola prije kraja od njih odvojili na 5 bodova. Nema veze ko šta igra, svi damo sve od sebe. Eto, opet smo danas pokazali da zaslužujemo biti gore, ali ne znam šta nam se desilo tih 5-6 kola koje smo kiksali. Opet smo se savratili, sad da će biti kasno, ali neće. Nadat se kiksu Belišća i Vukovara. Eto, smo pokazali u prvoj polusezoni i evo pokazali smo se u Našicama. Gostima 3-0, kući 4-1, opet 2 utakmice, 3 razlike. Ali eto, šta nam se desilo, niko ne zna. Pokušat ćemo sve do kraja pobijeti, čekati njihov kiks, to je to. To da smo zabili, ko zna kako bi završili, ali to je nogomet. Ovo nam je sigurno jedna od loših utakmica. A šta sad, ostalo je 4 kola, idemo dalje. Imamo teška gostovanja, teške utakmice. Nama je cilj 4. to mjesto zadržati. Idemo dalje, ovo je jedan put, jedan pokazatelj da možemo. Mi smo dobro izgledali. Prvo poluvrijeme parirali smo, to što ste vi rekli, svaka čast na obrani, golman je to dobro branio. Ko zna u kojem bi smjeru ošla utakmica, da smo to zabijali, šta je tu, je čestitke Marsoni na pobjedi, sasvim zasluženo. Mi idemo dalje, kao što sam rekao, sačuvati to 4. mjesto, a šta bude, bit će.
Pred nogometašima Marsonije fokus je sada na srijedi i utakmici finala Županijskog kupa u kojoj će im u Orijevcu protivnik biti domaći Oriolik. Zanimljivo je da će nakon te srijede u prvenstvu Brođani u subotu ponovno na gostovanje u Orijevac, dok će Đakovo Croatia na svom terenu ugostiti Graničara i Županje.